I pozdrav svima, pred nama je svjetsko prvenstvo u rukometu koje po prvi puta se održava u dvije zemlje. Domaćini će biti Njemačka i Danska, a trajaće od 10. kao što vidite do 27.1.2019. Ja ću danas pokušati iznijeti neko svoje viđenje, svoju neku prognozu, pa ćemo lagano proći iz skupine. 4 su skupine po 6 ekipa. Evo za početak skupina A. Tu imamo Francusku, Rusiju, Njemačku, Srbiju, Brazil i Koreja. Ujedinjena Koreja po prvi puta, ja mislim. Ovdje bi na prvo mjesto stavio domaćine Njemce. Istina, u skupini su sa Francuzima, ali ja bi ovdje pekirao kao broj 1 Njemce. Zato prvenstveno su domaćini, a imaju vrlo kvalitetnu ekipu, dok s druge strane Francuze bi stavio na broj 2, čisto iz razloga što ne igra Nikola Karabatić, njihov najbolji igrač, sigurno. Mislim, i bez njega su oni jaka momčad, ali ovdje bi na broj 1 stavio Njemačku, broj 2 Francusku, a za treće mjesto bi se borili tu Rusija i Srbija. Srbija ima pomlađenu ekipu i vidjet ćemo kako će to izgledati. Međutim, dok se s druge strane Rusi se dižu polako, nisu još ni blizu onih zlatnih vremena, ali polako se dižu i igraju malo ipak brži rukomet. Shvatili su da onaj staromodni rukomet više ne može nikako proći. Brazil i Koreja, tu mislim da će biti samo nabijanje gol razlike, više manje, pogotovo kod Koreanaca. Ko zna kako će oni djelovati zajedno ujedinjeni, tako da mislim da će oni biti zadnji, Brazil 5. Idemo sad do skupine B, koja se također igra u Njemačkoj. Znači prve dvije skupine se igra u Njemačkoj, a ostale dvije u Danskoj. Skupina B, ovdje je Hrvatska, to je nama posebno zanimljiva skupina. Moglo bi tu biti svašta. Ova skupina je dosta mi djeluje zeznuto za nas. Izdvojio bi tu i Island i Makedoniju i Bahrein, koji je dosta dobro odigrao azijsko prvenstvo. Tako da Hrvatskoj tu neće biti lako, ali najveći konkurent će biti naravno Španjolska, aktualni europski prvak. Po meni ja bi tu na broj 1 stavio ipak Španjolsku. Tu bi na broj 1 stavio Španjolsku. Hrvatsku bi stavio na broj 2. Mislim da Hrvatska ima dosta dobru momčad, međutim stalno neke ozljede, izostanci, pa možda i nesuglasice, pa je li dobar trener, nije dobar trener, ko sastavlja momčad i takve priče koje kruže. Znate kako ljudi vole to pričati i sad koja je istina, to samo oni znaju koji su tamo u momčadi i oko momčadi, a ljudi mogu samo nagađati zašto je zvao ovog, zašto nije zvao onog i tako. Tako da kažem, znači Španjolska broj 1, Hrvatska broj 2, za broj 3 će se boriti sigurno ovdje 3 momčadi, Makedonija, Island i Bahrein. Ne bi Bahrein ovdje potpisivao, jesu slabiji od Islanda i od Makedonije, ali će biti nezgodni. Ja bih rekao za njih da su oni neka, ajmo reći, mala mina u ovoj skupini. Japanci, oni misle da su došli sa pozivnicom na ovo prvenstvo, njih ne računamo, oni će sigurno biti zadnji. Navijat ću naravno tu od ove 3 ekipe, ostale za Makedonce, naše susjede, ali bit će tu između te 3 ekipe poštena borba. Pa ćemo vidjeti. Idemo sad na skupinu C. Tu su jedni domaćina Danci, po meni sigurno jedni od glavnih favorita. Po meni, kad bi trebao izdvojiti, to bi bila Danska. Imaju odličnu momčad, domaćini su, stvarno, ove prijateljske, ove pripremne utakmice koje su igrali, stvarno su bili dominantni i po meni tu, pogotovo u ovoj skupini koja je za njih prelagana, tu neće imati nikakvih problema. Znači Danska broj 1, Norvežani će tu biti broj 2,
Broj 3 tu bi stavio Tunis kao treću momčad. I ove ostale, mislim da nisu toliko, Austrija se može tu boriti možda sa Tunisom, ali ne vjerujem. Mislim da će Tunis tu zauzeti broj 3 poziciju, dok su Čile i Saudijska Arabija dosta slabije momčadi. I skupina D. Ovo je po meni najzanimljivija skupina od svih. Tu je izjednačeno i tu može biti stvarno svašta. Evo, imamo tu Šveđane, Mađare, Katarce, Argentina, Egipt i Angola. Znači, od ovih 6 momčadi, 5 je, možemo reći, solidnih momčadi. Šveđani se tu izdvajaju kvalitetom kao favoriti broj 1. Angola je tu outsider. Ali ove ostale momčadi su tu vrlo kvalitetne i može biti svašta. Recimo Katar koji je osvojio azijsko prvenstvo, njega bi stavio na broj 2. Znači Šveđani broj 1, Katar broj 2. Mađari, tu će se Mađari pomučiti i sa Egiptom i sa Argentinom. Pogotovo sa Egipćanima. Egipćani znaju biti neugodni. Mislim da će tu biti jako zanimljiva skupina i mislim da ću ovu skupinu svu ispratiti. Po meni je ta skupina onako najravnopravnija. Može se svako sa svakim igrati. Evo. Jedino tu Angola mi djeluje kao totalni outsider, ali ovih 5 momčadi je vrlo solidno. To je tih 4 skupine. I sad ćemo vidjeti za kraj tu neka prognoza. Rekao bi da će osvojiti ovo prvenstvo Danci i po prvi puta osvojiti svjetsko prvenstvo. Do sada su, mislim, 2 puta bili europski prvaci, nikad nisu bili svjetski prvaci i mislim da će, i još se k tome moram reći da polufinala se igraju u Njemačkoj, u Hamburgu, a finale se igra u Danskoj. Znači i tu će biti u prednosti. Igrat će na domaćem terenu to finale ako dođu do njega, a vjerujem da hoće. Tako da, naravno, navijat ću kao Hrvat za Hrvatsku i volio bi da osvojimo i da neki makar plasman za kvalifikacije za olimpijske igre, ako ništa drugo, ali mislim da ovdje po meni je Danska favorit broj 1 i mislim da će se oni popest na najviše postolje. Evo, to je moja prognoza, neka možete se složiti, ne morate. Nadam se da vam se svidjelo. Molio bih samo da me pratite, da subscribe-ate moj kanal i posjetite moju stranicu na Facebooku. Pozdrav svima od Markona.